Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas ću vam predstaviti pravu ljetnu tortu koja je odlično osvježenje u ove vruće dane. To je torta od ananasa sa dva različita biskvita koja ovoj torti daju neobičan i egzotičan izgled, ali i božanstveni okus. Za prvi biskvit nam je potrebno jaja, voda, šećer u prahu, brašno, prašak za pecivo i vanilin šećer. Za početak ćemo razbiti jaja. U jaja ćemo dodati 2 žlice vruće vode i to promiješati. U jaja ćemo dodati šećer u prahu i dobro izmiksati. Nakon što smo pijenasto umutili jaja i šećer, dodat ćemo brašno i prašak za pecivo. I to ćemo isto smiksati. U izmiješanu smjesu još dodajemo vanilin šećer i kratko promiješamo. Prvi biskvit spreman je za pečenje. Kalup promjera 26 cm namazat ćemo sa margarinom ili maslacom i nakon toga posuti sa brašnom da nam se biskvit ne bi zalijepio. Stavila sam brašno u posudu za pečenje i sad ću ga rasporediti nad sudoperom. Dobro ga po svim krajevima kalupa rasporedite. Višak brašna neka padne u sudoper. Evo ga. Prebacujemo biskvit u posudu, odnosno u kalup za pečenje. Rasporedite ga po kalupu da ga ima svugdje jednakomjerno. Evo ga, biskvit je spreman za pečenje. Biskvit stavljamo peći u zagrijanu rednu na 180 stupnjeva 25 minuta. Biskvit se ispekao. Vadimo biskvit van i prebacujemo na podlogu da se hladi. Prebacit ćemo biskvit na podlogu na kojoj će nam stajati torta. Stavljamo ga da se hladi. Za kreme nam je potreban sok od ananasa, prašak za puding od vanilije, narezani ananas, vrhnje za šlag i šlag fiks. U posudu ćemo staviti sok od ananasa. Mali dio soka od ananasa ostavite pa ćete u njemu izraditi prašak za puding. Sok je zakuhao, mi ćemo ga sa strane i u njega ubacujemo izrađeni prašak za puding. Miješamo i vraćamo nazad na vatru da još malo prokuha. Krema se je dovoljno zgusnula i stavljamo je sa strane na hlađenje. Od vrhnja za šlag napravit ćemo šlag.
kraj izrade šlaga dodat ćemo šlag fiks. Šlag smo izmiješali i stavit ćemo ga na hlađenje. Za početak ćemo u ohlađenu kremu od ananasa staviti ananas i dobro promiješati. Komadići ananasa se moraju sjediniti sa kremom. Evo, ove dvije smjese su se povezale i sad ćemo ovo kao prvi sloj kreme staviti na tortu. Evo, polako stavljamo kremu. Pazite da bude ravnomjerno raspoređena. Ananas je uvijek tu da da sočnost svakom kolaču i ohlađeni ananas je jedan od najboljih načina da se čovjek osvježi. Evo ga. Prvi sloj na torti je gotov. Odozgo sada ide šlag. Stavljamo šlag na tortu. Poravnavamo dobro, da ga svugdje ima jednako. Sa šlagom zagladite rubove, tako da vam se ananas ne vidi. Zaglađujemo tortu sa strane. Evo ga. I stavljamo je u frižider na hlađenje. Za drugi biskvit potrebna su jaja, maslac, šećer u prahu, brašno sa praškom za pecivo, još jedanput šećer u prahu i rezani bademi. Razbit ćemo jaja i odvojiti žumanjak od bjelanjaka. U žumanjak ćemo dodati šećer i zamjesiti. Nakon šećera stavljamo unutra rastopljeni maslac. I opet dobro izmiješamo. Za kraj u posudu dodajemo brašno sa praškom za pecivo. Smjesa je izmiksana, sada ćemo je prebaciti u kalup za pečenje. Ponovno smo zamastili i pobrašnili kalup za tortu i unutra ćemo prebaciti sada ovaj dio koji smo zamiješali. Ovo je dosta čvršće u odnosu na prvi biskvit i morate ga ručno prstima utupkati da dobijete površinu kalupa. Samo to lagano radite. Taj sloj će biti vrlo tanak. Zagladite sa prstima do kraja da dođe do ruba kalupa. Ovaj sloj je gotov. Na ovaj sloj još stavljamo snijeg od bjelanjaka zajedno sa šećerom. Napravit ćemo snijeg od bjelanjaka. U snijeg od bjelanjaka dodat ćemo šećer u prahu i opet sve izmiješati. Bjelanjak i šećer su se smiksali. Sad ćemo ovu smjesu preliti preko kore, odnosno preko biskvita i staviti u pečenje.
Uzet ću i jednu žlicu da s njom ravnomjernije rasporedim sve. Kad ste potrošili svu masu bjelanjaka i šećera, posipajte odozgo sjeckane bademe. Biskvit je spreman za pečenje. Peče se u zagrijanoj rerni na 180 stupnjeva 35 minuta. Pečnica je završila. Ovo je naš drugi biskvit. Sad ga vadimo iz kalupa i režemo. Izvadit ćemo biskvit iz kalupa. Prebacimo na nekakvu podlogu gornji biskvit koji ćemo sada na toj istoj podlozi razrezati i to obavezno radite dok je biskvit vruć. Prvo smo ga raspolovili. Evo ga. Narezala sam gornji biskvit na 12 dijelova. Pustit ćemo da se ohlade do kraja i onda ćemo ih staviti hladne na tortu koja se hladi u frižideru. Nakon što nam se gornji biskvit ohladio, prebacit ćemo ga na tortu, jedan po jedan, lagano. Ovaj gornji sloj je i sam po sebi vrlo ukusan i mogu bi poslužiti kao samostalni kolač. Polako završavamo stavljanje gornjeg sloja na tortu, a ovi izrezani komadi će vam poslužiti kao putokazi kuda treba izrezati tortu. Prenijeli smo gornji biskvit na tortu i sada torta opet ide na hlađenje. Narezat ćemo tortu. Rezanje sada ide puno lakše zato što imamo već napravljene putokaze za šnite. I gozba može početi. Poslužili smo tortu od ananasa. Izgleda toliko ukusno da su se već svi okupili oko stola. Fini hrskavi gornji biskvit ovoj torti daje posebnu draž. Ako vam se svidjela naša torta od ananasa, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye!